Hvala lijepa. Evo, drago mi je što ste dali riječ meni kao predstavnik udruge Zavjet. Ja vas lijepo pozdravljam, dame i gospodo, ispred udruge Zavjet. Udruga Zavjet, prva udruga koja okuplja branitelje iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine dijaspore. Znači, prva i jedina koja ide stopama predsjednika Franje Tuđmana da ujedini hrvatski narod u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovine dijaspore. I ako Bog da, mi smo na dobrom putu da to i napravimo. Poseban pozdrav ovdje uputio predsjedniku Fioliću, predsjedniku područnog odbora, gospodinu Kovaču, Anti Mariću, Don Anti, profesoru Jurčeviću i najveći bi pozdrav ovdje uputio gospodinu Božu Vukošću, najvećem progonitelju udbaša i komunista. Hvala Bogu na tome. To bi samo zove, mi ćemo ti pomoći u takvom smislu. Evo, želim samo par riječi uputiti. Ja sam isto bio, imao sam čast i sudionik 3 puta hodočasti sa Donatom koji je jednostavno inicijativu organizirao i Hrvatsko trgovačko dobrotvorno društvo Hodnju da se poklonimo i odamo počast svim žrtvama na Blajburškom polju i Križnom putu. I Donante, puno vam hvala na tom činu, napravili ste veliki potez za hrvatski narod. A posebno bi se zahvalio ovdje Anti Mariću, koji je sigurno dao veliki doprinos i njegova Hrvatska radio televizija, iako je bila i tada komunistička i danas, dopustila i izborio je se Ante da se ovaj film Križni put kroz Sloveniju snimi. Ovdje su sudionici, a posebno sve vas sudionike koji ste dali doprinos da ovo djelo zavidi i da se to vidi na Hrvatskoj radio televiziji, da ostane u povijesti. Mogu reći, ovdje sam, u stvari u životu ponekad nema slučajnost, ali nije. Mi kad smo krenuli na hodočašće, kad je Ante rekao da će snimati film Križni put kroz Sloveniju, mi smo se obratili i htjeli smo, znači, u oružanim snagama i MUP-u da izgledamo kao vojnici. I upravo smo se obratili, evo, današnjem tajniku HDZ-a, gospodinu Milijanu Brkiću, i pitali smo ga da nam dadne odore, i on nam je rekao, izvolite, nas je bilo tada 17, ja mislim da tako Ante, i dao nam 17 odora, obukao nas u glavi do pete, iz tadašnjeg MUP-a 2008. godine, i mi smo izgledali stvarno istinski kao hrvatski vojnici. Ali što se još poklopilo? Da je gospodin Fiolić, tada se nismo ni poznavali, bio glavni i odgovorni za tu opremu i za sve što je vodio, i on je isto, znači, doprinos svoj dao te 2007. godine. I zato, evo, sad smo se svi zajedno okupili i ušli smo svi zajedno u Hrvatsku demokratsku zajednicu. A zašto smo ušli, otvoren ću reći ovdje? Jer nam je Tomislav Karamarko obećao da će napraviti progon komunista i udbaša koji su počinili ove zločine koji ćete vidjeti za par minuta, i da ćemo jednostavno morati se obračunati sa tim komunističkim uzbaškim zmijama. Jer jednostavno u Hrvatskoj nema ni ustaških zmija, jer su, vjerujte mi, do 9. koljena pobijali su sve Hrvate i domoljube, a danas postoji u Hrvatskoj komunističke uzbaške zmije. I zato mi želimo jednostavno progovoriti na ovu temu, i mi, svi branitelji, svi domoljubi i mlade snage, uključite se, mi vas pozivamo zajedno u borbi protiv tih struktura jer će nas upropastiti. I zato vas pozivam, uključite se u Hrvatsku demokratsku zajednicu, sve domoljubne stranke, desne orijentacije, i da zajedno umetemo ovu nesposobnu, a nacionalnu vladu koja upropaštava Republiku Hrvatsku. Hvala lijepa.